nekako simbolički bi bilo lijepo da kad već zovemo Bandićeve fontane, da Bandić dobije svoj trg. Za uvrštenje u fond imena ime Milan Bandić. Odbor za imenovanje naselja, ulica i trgova, kojem je predsjednik gospodin Rada Borić, u pauzi dok sam bio izbačen iz dvorane A, iskoristio sam priliku tako da sam podnio prijedlog za uvrštenje u fond imena ime Milan Bandić. Smatram da gospodin Milan Bandić, koji je 6 puta izabran za gradonačelnika, bar ima pravo na mjesto u fondu imena. A nakon toga, kad ga uvrsti fond imena ulice i naselje, trgova, prijedlog će moj biti da se trg, odnosno onaj prostor gdje je fontana, gdje su fontane gradske, omeđene sa ulicom grada Vukovara, ulica Hrvatske bratske zajednice i Slavonske avenije, nazove trg Milana Bandića.